Što se tiče očekivanog znanstvenog doprinosa, očekujemo da će ovo istraživanje pokazati da li se razina alfa-satelitske DNA u krvi može koristiti kao dijagnostičko-prognostički ili terapijski krvni molekularni biomarker raka prostate. Ukoliko se naši rezultati pokažu da postoji ta razlika, jednostavnom krvnom pretragom će se moći dijagnosticirati i pratiti tijek bolesti, te smatramo da će to biti doprinos boljem izlječenju od raka prostate. U ovom istraživanju sudjeluju različite institucije. U prvom redu je to Klinika za onkologiju i nuklearnu medicinu KBC-a Sestre milosrdnice koju vodi profesorica doktorica Ana Frebe. Zatim je tu Hrvatski zavod za transfuzijsku medicinu koji osigurava kontrolne uzorke i na kraju to je naša istraživačka skupina u Laboratoriju za evolucijsku genetiku Instituta Ruđer Bošković u kojem sudjeluju dr. Isidoro Feliciello, magistar Antonio Sermek, doktorica Đurđica Ugarković i magistar Sven Ljubić koji se kasnije priključio. I u ime svih istraživača, odnosno naših istraživačkih institucija, zahvaljujemo Zakladi Adris što je prepoznala naš projekt, što nam je omogućila da nastavimo ovo istraživanje i nadamo se da će naši rezultati opravdati povjerenje koje su nam ukazali. Hvala vam lijepo.